U eri tehnoloških promjena novinarke i novinari susreću se sa brojnim izazovima. Mnoge redakcije imaju manjak resursa, medijski radnici nemaju priliku za obučavanjem, a svakodnevno su izloženi brojnim dezinformacijama. U takvom ambijentu čuvanje profesionalizma nameće se kao imperativ. Povjerenje u medije, po našem mišljenju, postaje ključni resurs za koji se moramo boriti, a toga osim nas moraju biti svjesni i donosioci odluka i pomoći nam u ovoj borbi, jer samo objektivni i kredibilni novinari i mediji mogu na pravi način braniti i usmjeravati demokratiju u savremenom društvu. Opasnosti koje dolaze sa neprovjerenim informacijama, propagandnim kampanjama i pokušajima destabilizacije također stvaraju ogroman pritisak i ogroman izazov. Zato je medijska pismenost osnovno oružje u borbi za zaštitu slobode govora i demokratije. Svi ovdje dijelimo isti cilj, a to su slobodni, nezavisni i profesionalni mediji. Takvi mediji rade u interesu javnosti i odupiru se brojnim političkim uticajima. Istinsko novinarstvo ne promoviše političke agende. Istinsko novinarstvo ne promoviše niti njeguje podjele. Istinsko novinarstvo obezbjeđuje činjenice, informacije zasnovane na činjenicama, tako da građani mogu sami da odluče o nekim stvarima. Informacije koje dobijamo od svih slobodnih medijskih kuća su značajne i u Crnoj Gori imamo djelimično slobodne medijske kuće. A u medijskim kućama stasavaju mlade generacije novinara i novinarki. Jedna od njih je Marija Pešić, koja dobro zna svoju misiju. Ukoliko zbog mog, odnosno našeg rada, samo jedna osoba bude danas bolje informisana, i to istinitim informacijama, ukoliko se samo jedan građanin ili građanka osjeća manje usamljenom u ovom rasulu u kojem živimo, i ukoliko samo jedna osoba danas dobije mjesta u javnom prostoru da govori o svakodnevnim problemima koji nisu u fokusu političkih elita, ukoliko osvjetlimo samo jedan problem koji je do juče bio u mraku, koliko god on mali bio, što se mene tiče, posao odrađen dobro. Da bi bilo još bolje, Marija poručuje. Ulaganjem u nas bit ćemo ono što ste uvijek mislili da vam je nedostižno i neostvarivo, a to je bolja verzija vas. Hvala vam.